Smo za sve vaše snove, kaže reklama, o našem sponzoriranom bloku. Razgovaramo s našom idućom gošćom u studiju. Pozdravljam Vedranu Čulo Gusić, izvršnu direktoricu sektora poslovanja sa stanovništvom Hrvatske poštanske banke. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Dobro jutro. Prošli put smo razgovarali, zapravo najavljivali ove APN-ove subvencionirane stambene kredite, a sad cijela priča kreće. Tako je. Znači, Hrvatska poštanska banka s posebnom pažnjom uvijek priprema ponudu za mlade. Tako i u ovoj situaciji. Evo, osigurali smo zaista iznimno povoljnu ponudu i ona danas upravo kreće. Od danas se mogu predati zahtjevi u APN. S obzirom da je to sada moment kada kreće, jako je važno da naši klijenti znaju da je HPB pripremio iznimno povoljne uvjete uz nominalnu kamatnu stopu od 1,91 za kredite u kunama i eurima i uz mogućnost otplate uz fiksnu kamatnu stopu u trajanju do 10 godina. Uz uvjete dodatno smo pripremili i posebne pogodnosti za naše klijente na način da plaćamo sve troškove realizacije tog kredita, što znači procjenu nekretnine i troškove javnog bilježnika koje idu uz kredit, što su zaista nekad iznimno visoki troškovi. I tako što da ljudi često ni ne uračunaju u ukupan iznos. Ne računaju na to, a zapravo to bude jedan veliki zalogaj na početku, a HPB tu zaista stoji uz klijente da ponudi nešto posebno. A s druge strane, tu je riječ o mladim klijentima za koje uvijek želimo nekako osigurati i smatramo se odgovornima doprinijeti razvoju te demografske slike u Republici Hrvatskoj i u konačnici ostanak mladih ljudi doma. Kada govorimo o ovim kreditima, važi li oni samo za korisnike APN-ovih sredstava ili za sve ostale? Uz ove APN subvencionirane kredite, mi smo tijekom cijele 2022. godine pripremili za sve naše klijente koji podižu novi stambeni kredit. Također ponudu da pokrivamo sve troškove realizacije tog kredita. E sad, bilo da je riječ o klijentima koji dižu novi stambeni kredit ili možda klijenti već imaju u nekoj drugoj banci stambeni kredit, pa ga mi možemo refinancirati uz povoljnije uvjete bez troškova. Tako da ne samo u APN-u želimo potaknuti tijekom cijele 2022. godine i osigurati klijentima pogodnosti. I onda dođemo k vama i cjenkamo se za ratu kredita ili su fiksne? A to vam tako uvijek ide, evo, ali fiksna kamatna stopa je nešto što nas klijenti zaista učestalo traže i onda to i nastojimo osigurati. A ponuda je toliko pogodna da mislim da i po samoj redovnoj ponudi nema razloga da tražite drugog partnera za stambeni kredit osim nas. U ovom trenutku zaista je to tako. Koliko je cijela procedura komplicirana? Što sve moraju prikupiti sami, mladi ljudi koji prvi put ulaze u takvu priču, možda nisu ni svjesni što ih sve čeka? Da. Procedura je zahtjevna. Ona ima više koraka. Ono što je dobro da HPB od prvog do zadnjeg stoji uz klijenta. Od savjetovanja, pa zatim predaje zahtjeva, prikupljanje dokumentacije, procjena nekretnine, pa nakon toga odobravanje kredita ako ispunjava sve uvjete i potom isplata i tako dalje. Evo, mi zaista u svakom tom koraku smo osigurali posebno za APN dodatan tim stručnih bankara koji brzo, temeljito i nekako pouzdano s klijentima komuniciraju i na jedan jednostavan način vode klijenta kroz taj proces. Kompleksan je, ali zato smo mi tu. Ja sad govorimo cijelo vrijeme o kunskim ili euro štednjama, odnosno kreditima. To će, kada govorimo o kunama, ići u povijest za desetak mjeseci. Tako je. U pravilu s prvim mi prelazimo u eurozonu i koristimo euro i ti krediti će se automatski i konvertirati u taj euro. Tako da tu klijent u ovom trenutku ne treba biti opterećen, osim što sam bira u ovom trenutku valutu u kojoj želi. Da li želi preuzeti valutni rizik, pa će uzeti uz valutu eura, ili želi ostati u kunama do momenta dok nije kredit prebačen u euro. I sve ovo može se riješiti, da tako kažem, u svim vašim poslovnicama? U svim poslovnicama, ja uvijek kažem, nama se klijenti trebaju javiti čim prije, obzirom sam rekla da to danas evo počinje s predajom zahtjeva, tako da nemamo puno vremena za APN.
mogu nam se javiti putem internetske stranice hpb.hr i ujedno u bilo kojoj poslovnici ili pozivom u naš kontakt centar. U svakom slučaju iskazati interese za sastanak, mi tada preuzimamo inicijativu, pozivamo vas, vi birate mjesto gdje želite doći i krećemo u razgovor o realizaciji. Gospođo Čulo-Gusić, hvala vam lijepa i hvala neka vam. Svaka mlada obitelj u Hrvatskoj ima svoj kvadrat. To je i naša velika želja. Hvala vam. Hvala vam.